Raspjevana su ova vrtićka djeca dočekala gradonačelnika Ivana Penavu i otvorenje novog BMX parka na Olajnici. Neki su se odmah odlučili provozati i isprobati stazu, ne svi na biciklu. Vozili smo se s biciklima i spuštali smo se na one tobogane i penjali smo se i sve smo to radili. Ne znam kad sam ga naučio voziti, nekad davno, 3 godine. A sad imaš koliko? 5,5. Igrat ćemo se i raditi neke stvari. No za raditi neke stvari, ova će djeca ipak morati malo odrasti, no to ih neće spriječiti da park iskoriste na svoj način. Dolaze ovdje i starija djeca i svi drugi građani željni rekreacije, jer Olajnica je proteklih godina postala idealno mjesto za to. Velik broj djece tu svaki dan dolazi. Upravo, evo vidjeli ste ovu našu vrtićku djecu, to su petogodišnjaci koji su zaista već spretni, jer mi u vrtiću od najranije dobi potičemo sportske aktivnosti i vjerujem da u budućnosti oni će znati iznjedriti to, jer odgoj ne ostvaruje se samo u vrtiću, već i van vrata vrtića. Sadržaj na Olajnici, ističe gradonačelnik, izgrađeni su na inicijativu mladih koji se bave različitim sportovima, a BMX park je posljednji u nizu. Posebno zadovoljstvo je da smo nakon 2021. godine u gradu Vukovaru, kad smo otvorili skate park na kojem se upravo sada nalazimo, otišli korak dalje i evo sa današnjim danom službeno otvaramo BMX park, tako da se nadam, evo kao što vidite, da će naša mladost u buduće moći što je moguće više vremena provoditi na otvorenom kroz različite sadržaje, a jedan dio njih sigurno voli i bavi se iz hobija skejtom, odnosno BMX vožnjom, ludorijama, brušenjem svojih vještina. Izgradnja parka površine 420 četvornih metara koštala je 90.000 eura, a grad je osigurao sufinanciranje u visini od 28.000 kroz program održivog razvoja lokalne zajednice, Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije.